Približava se kraj godine, pa polako počinje i vrijeme kalendara. U gradskoj vijećnici predstavljen je prvi humanitarni kalendar udruge žena operiranih dojki NADA, a članice udruge dobile su i glavne uloge na kalendaru. Danas je promocija našeg prvog kalendara u kome se može vidjeti za svaki mjesec jedna žena obučena u krinolinama. Sam kalendar je bio snimljen u 6. mjesecu kad su uvjeti zaista bili dosta teški jer je bilo vruće, bilo je teško nositi tu krinolinu. Za fotografije je zaslužna Livija Mjeda, a make-up je dijelom Mimoze Beriše. Sve je snimano na prekrasnim lokacijama u Guvernerovoj palači, a kao i sve akcije NADE, i ova je humanitarnog karaktera. Mi želimo skupiti sredstva sa kojima želimo kupiti za KBC Rijeku, za kirurgiju, 6 kreveta, 6 noćnih ormarića, a ujedno evo koristim priliku da zahvalim svim građanima koji su učestvovali kad smo imali prodaju naših ruža. Mi smo uspjeli prikupiti sredstva za 3 televizije koje će biti donirane čim se otvori dnevna bolnica onkologije. Kalendar je izašao u 500 primjeraka, sve je proteklo uz pomoć grada i županije, ali i brojnih privatnih tvrtki koje su pomogle pri izradi kalendara. Cijena je 50 kuna, a može se kupiti na štandu na Korzu ili u prostorijama udruge.